devet puta mijenjao naziv, područje koje obuhvaća i klubove kao grupe. Ali svih tih godina nije mijenjao glavnu misiju Saveza, okupljati i organizirati zagrebačke klubove i igrače, razvijati nogometnu kulturu i sam sport. Savez je rastao, razvijao se, mijenjao se tijekom svih ovih godina. Od prvotnih 66 dobili smo današnjih 116 klubova. Bio je prvi i najveći, a to je danas. Danas slavimo prvih 100 godina. Godine koje su pred nama donose nove uspjehe i nove trofeje. Rastemo i razvijamo se sa svakim danom, otkrivamo nove talente, pomičemo granice i stvaramo budućnost hrvatskog, zagrebačkog nogometa. Hvala svima vama koji ste došli večeras i uličite u posle. Hvala.